U današnjem izdanju emisije Čakalica otkrijte sve o novim librima predsjednika Društva hrvatskih književnika Split Siniša Vukovića. Upoznajte se sa repertoarom nadolazeće godišnje izložbe slika i predstavljanja poezije Jagode Kecman. Poslušajte klapsku pismu Vilo moja u izvedbi Vinka Coce u rubrici Klapska pisma. Danas smo u emisiju gostili i predsjednika Društva hrvatskih književnika Split, gospodina Sinišu Vukovića. Što nam je otkrio, što priprema, doznajte u minutama koje slijede. Gospodine Vuković, lijepi vam pozdrav i dobro mi došli u Čakalicu. Hvala lijepa i još bolje vas naša. I lijepi pozdrav svim gledateljicama i gledateljima koji odvajaju vrijeme da bi bili s nama. Lijepe nam novosti donosite danas u emisiju. Brojne novitade se događaju u vašoj karijeri. Pa dajte nas upoznajte pobliže sa time s čime ste mene razveselili. Pa evo, naravno uvijek ima nekakvih novosti. Ja sam nemiran duh koji 24 sata se vrti ko vrtajak, kako bismo mi govorili kodica u Selcima na Braču. Dakle, posredi su dvije nove knjige na koje želim posvetiti ovo vrijeme predstojeće zime, iako na njima već radim niz godina, budući da to nisu eseji ili romani, pa kad se toga uhvatiš, onda dok ne završiš, staneš. Naime, radi se o dvije, jedna je panorama dalmatinske poezije, općenito, a druga je antologija čakavske poezije iz Dalmacije, dakle dalmatinskih autora. Odavno već to sanjam, odavno već to radim. To dakle nije posao koji se može napraviti u mjesec ili u dva dana, nego se radi godinama i treba tu literaturu prikupiti, treba sve to skupa otpratiti, treba to sve skupa pročitati. Što će se pronaći u jednom, a što u drugom libru? Dakle, panorama dalmatinske poezije je iznikla iz moje jedne, to je bilo u društvu Libertas na Rivi od prije desetak godina, nekoliko mjeseci, cijelu jednu zimu i komad proljeća, veliki dio proljeća do ljeta. Četvrtkom bio sam zamoljen da predstavim publici dalmatinske pjesnike. Iz te višemjesečne četvrtkom večeri rodila se ideja da se napravi jedna knjiga koja ne bi bila antologija, nego koja bi bila panorama i koja bi obuhvaćala što je moguće više dalmatinskih pjesnika koji pišu i štokavskim idiomom, koji pišu i čakavskim idiomom. Tako da se može baciti jedna kompletna slika pjesničkovanja u Dalmaciji i da netko tko tu knjigu bude imao u ruci, da može kazati evo imam cijelu Dalmaciju u šaci kad je u pitanju poezija. I naravno, tu su kriteriji daleko slobodniji, kako sam i rekao. Tu može biti jako širok izbor pjesnika. Koji su to kriteriji? Evo, upoznajte nas sada pobliže. Uglavnom estetski. Dakle, umjetnička vrijednost. Umjetnička vrijednost, jer vi imate danas jako puno knjiga koje se tiskaju, a koje baš nisu autori sami sebi postavili visoku letvicu. Što zbog dara, talenta, mogućnosti, nemogućnosti i tako dalje. Ali ima jako puno ljudi koji vole i koji pogotovo kad žele se vratiti u djetinjstvo pa opisati kako je to izgledalo, svi hoće napisati knjigu. A danas nije neki problem skupiti par tisuća kuna, tiskati knjigu. Je li ta knjiga vrijedi ili ne vrijedi, to je sasvim drugo pitanje. Bitno je da je knjiga tiskana. I mi smo zapravo u zadnjih, recimo, 15-ak godina suočeni s jednom inflacijom objavljenih naslova. Ja znam ljude iz struke koji, kako bi u Splitu rekli, žugaju, koji prema takvim nekritičkim publikacijama gledaju sa malo podozrenja ili malo više prezira, da, možda. Pa čak i to. Čak i to. Meni je to drago. Znate zbog čega? Meni je drago da se po Hvaru, po Korčuli, po otocima Murteru, Zlarinu i tako dalje, da se tiskaju knjige, jer je to zapravo jedan otisak govora. Vi nemate puno tragova pisanih iz bračkih pražnica ili ne znam iz Nerežišća. I šta sad ako se pojavio jedan ambiciozni, pa makar i nadri pjesnik u nekom selu u Dalmaciji, zašto mu se ne bi objavila knjiga i onda možeš barem pogledat kako izgleda taj jezik. Ako još na kraju dodam rječnik,
onda to pogotovo. Dakle, treba, ja barem imam razumijevanje prema svemu što se tiska, ali kažem vam, treba biti trezven i treba biti kritičan. To je tema o kojoj ćemo svakako razgovarati u nekoj od budućih emisija. Dobro. Ali ja bih voljela da se vratimo na ove radove, na ovo što sada slijedi, na ovo što se priprema toliko dugo vremena. Dakle, koji ovako, naslovi će se pronaći u tim librima koje ćete objaviti? U tim librima će se naći, kad govorimo o ovoj panorami. O dakle, panorami i o antropologiji pjesništva. Antologiji. Pjesničkovanja u Dalmaciji, kako ste rekli. S jednom knjigom mi je želja pokazati, kako i sama riječ kaže, panorama. Baš ono panoramu dalmatinskog pjesnikovanja, antologija Partenca put Nase, antologija čakavskog pjesništva Dalmacije od Vladimira Nazora do nas, jer Vladimir Nazor je prvi naš čakavski pjesnik, doduše on je pisao sa kastavskom čakavštinom jer je živio u Kastvu, nedaleko od Rijeke i njegove pisme su doista Galiotova pesan, Seh duš dan, to su vrhunci. Tin Ujević je napisao Oproštaj, ovdje usred luke naša mlada plavca i tako dalje. Napisao praktički jedan sonet, ali taj jedan sonet čakavski više vrijedi nego mnoge neke zbirke čakavske poezije. I u toj čakavskoj, dakle, antologiji, ne sad panorami, u ovoj čakavskoj antologiji bit će zastupljeni samo oni pjesnici koji su postigli izniman estetski doseg. Koji dakle nisu napisali knjigu jer eto, htjeli su napisati knjigu, nego im je bilo dano odozgo. Dakle, to je vrhunska poezija. Što uključuje kriterij izniman estetski doseg? Evo, pojasnite to nama laicima. Gledajte, to je isto kao u sportu. Ko je vrhunski sportaš? Onaj koji postiže vrhunske rezultate. Tako i u poeziji. Svi mi trčemo, svi mi možemo se zabavljati rekreativno, ali jedan je Carl Lewis, jedan je Luka Modrić, jedan je, ne znam, evo sada Marin Čilić i tako dalje. A svi rekreativno se bavimo. Tako i ovamo. Imate ljude koji pišu iz nekog zadovoljstva, koji pišu da bi rasteretili dušu, koji pišu jer imaju neku ambiciju, a imate i one kojima je dano od Boga, kako sam sad reka, da doista mogu napraviti jednu pjesmu kad pročitaš da i ako nisi stručnjak, da osjetiš da ta pjesma vibrira, da ta pjesma ili poezija pruža otpor, da to nije ono na što smo se sve mi igrali kad smo bili dica. U tome nema umjetničke vrijednosti, može imati folklorne vrijednosti, ali onaj način, stil, na koji ćeš ti pokazati nekome drugome na što si se ti konkretno igrao kad si bio dijete, e to je onaj način kako estetske vrijednosti. Jako mi je drago da ste to objasnili i evo sad bih vas zamolila da mi kažete koji su pjesnici, odnosno koji naslovi pjesama će se pronaći u antropologiji. Dakle, ovako, moj osobni favor, ja ne mogu sad nabrojiti svih, naravno. Jer... Ali ovo, izvolite te koji su vama posebno na srcu dragi. Ono što mogu reći, moj osobni favorit i kojega osobno, dakle, svaka antologija je subjektivna. To treba reći publici. Kad je Tonko Marojević radio svoju antologiju, radio je kako je radio, sa svojim kriterijima. Kad je radio Zvonimir Mrkonjić, radio je sa svojim kriterijima. I ne možeš reći koja je bolja. Tonkov pogled je takav, Mrkonjićev pogled je takav. Ali u svakom slučaju riječ je o subjektivnom nečemu. Moj osobni favorit, dakle, je Jure Franičević Pločar iz Vrisnika na otoku Hvaru. On je bio i poznati romanopisac, što se manje zna. Napisao je stvarno neke vrlo, vrlo interesantne romane na koje bi trebalo, ali o tom isto možemo u jednoj zasebnoj emisiji. Međutim, kao čakavski pjesnik, mislim da je Jure Franičević Pločar, kad smo govorili o onoj estetici, napravio najviše. Zatim je tu Drago Ivanišević iz Jesenica, tu Poljička republika. I naravno, ovo ne govorim zbog lokal patriotizma, Zlatan Jakšić, moj Selčanin, koji je u čakavsku poeziju unio jedan nerv humora. Kad biste sad napravili, nemamo vremena naravno o tome previše govoriti, ali kad bi napravili jednu stratifikaciju čakavske poezije, koje su osnovne odlike, na što su najviše pjesnici stavljali akcent kad su pisali, jedna od zadnjih zapravo kategorija bila bi humornost. To su uvijek neki, jedna lirika, jedna patetika, jedan pomalo tugaljiv povratak negdje iza sebe. A Zlatan Jakšić je uspio čakavštinom napraviti vrhunske pjesme u jednoj zafrkanskoj, u jednoj humorističnoj,
atmosferi i temperaturi u kojoj je sa neobičnim rimama uspio izazvati jedan snažan utisak kod čitatelja koji to čita. Naravno, Joško Božanić, moj profesor iz Komiže na otoku Visu, to je danas zacijelo najveći naš živući čakavski pjesnik, Marina Čapalija, poetesa, i Vlasta Vrandečić-Lebarić. To su autorice od kojih, barem kad je posredi ovaj čitatelj, zastaje dah. Duško Gejić iz Trogira napisao je antologijske pjesme pisane cakavstinom vlastitog Trogira. Osim toga, on svom gradu nije ostao dužan. Napisao je Riječnik. Riječnik uz gramatiku. To je sada ponovno objavljeno. To su stare knjige. Međutim, ove kalendarske godine iz tiska je izašla u jednom svesku i gramatika trogirskog govora, unutar koje je obuhvaćen i Riječnik kao drugo izdanje, prošireno. I to je. Samo mi danas imamo jednu medijsku blokadu, da dalmatinski autori, dalmatinske knjige, čak ni na dalmatinskim i portalima i novinama rijetko možete vidjeti. To nije točno, emisija Čakalica već to da, prati to. Čakavske pjesnike dalmatinske. Nažalost, izolirani slučaj. Svaka čast Čakalici i vama osobno i ovoj televizijskoj kući. E, nisam rekao televizije, rekao sam portali i novine. Aj, ispričavam se, izvuka. Nema veze, ali bili ste kazali izvuka prije toga mediji. Je. Pa jada ovaj. Premalo, doista premalo. I vaša konkurentna na Jadranu isto tako znaju to promovirati. Međutim, mislim da je to ipak premalo. Ali nemojte se umoriti to raditi, jer aktivnost dalmatinskih zavičajnih demiurga je zaista velika. I to što mi to ne možemo čitati, to ne znači da to ne postoji i mislim da bi stvarno tim ljudima trebalo. Spomenuo sam Joška Božanića, on je također objavio ciglu od knjige svojih facendi sa stilskim interpretacijama iz usmene predaje zapisanih, zadnjih sačuvanih pamćenja tih komiških i ribara i težaka i stanovnika. I to je isto tako relativno nezapaženo prošlo, a da je to neka druga kultura, da je to neka druga zemlja koja ima prema sebi više poštovanja, to bi bile treća ili četvrta vijest u Dnevniku. Eto, tako da malo to kažem. Međutim, i u Splitu je situacija, ja sam to vidio ovih par godina od kad sam na čelu Društva književnika, kad god ideš negdje nešto pokušati napraviti, svugdje naiđeš na jednu nevjerojatnu podijeljenost. Kao što smo podijeljeni na nacionalnoj razini, na te nesretne, neću uopće spominjati te imenice jer zazirem od toga, ja sam totalno apolitičan, mene zanima isključivo humanistika, a humanistika podrazumijeva i lijevo, i desno, i sredinu. Mi u Splitu smo podijeljeni na razini države, postoji jedna jako velika podijeljenost, kriteriji su po meni izgubljeni, to je ono što je najgore, postoje interesne skupine koje se drže zajedno. Spominjali smo malo prije estetiku. Tu kad su interesi u pitanju, onda estetika pada u drugi plan. Bitno je da smo mi svi zajedno, mi smo prijatelji, a to u umjetnosti to ne postoji. Vi možete biti odličan menadžer da biste književnost konkretno predstavili, da biste ukazali reflektor pomnje, da biste usmjerili na književnost ili na umjetnost, ali ne možete vi menadžmentom proizvesti umjetnost. Umjetnost je umjetnost i ili je dana odozgo ili je nema. Znači, jedino tako se zapravo može postati umjetnikom. A kako prepoznati talent? Gledajte, umjetnikom se može postati. Kazali ste da su izgubljeni kriteriji u nastajanju novih književnih dijela, pogotovo pjesničkih ovdje u Dalmaciji. Jesam. Reka sam i iza toga stojim. Sigurna sam da je to tako, ali je li ta nastojanja zapravo doprinose tomu da se taj kriterij estetike umjetnosti ponovno podigne na neku razinu? Pa sigurno da da. Sigurno da da, s tim da bi trebalo biti više mjesta. Pa evo, kako to iskoristiti? Kako to iskoristiti? Treba nam više sita. Dakle, sita kroz koja će se to prosijavati. I onda će višak otići, a ono pravo će ostati. I ja želim upravo s ovim, naročito s ovom antologijom, napraviti to sito. Da u tom situ ostane sve ono što je
najvažnije, što je najbitnije i što je u umjetničkom smislu najveći doseg. Ali Splitu treba i dalmatinska kuharica, koja će svoju promociju doživjeti u prosincu. Je, tako? U prosincu to se malo sve skupa oteglo. Ja se ovom prilikom ispričavam gledateljima, jer je već bilo i u vašoj emisiji to najavljeno. Tako je. Međutim, zaista neće nikomu biti žao. Neće doista nikomu biti žao. Sigurno će se ti recepti vrtiti. Lako za te recepte, međutim, to je nekoliko knjiga u knjizi. Doslovce Biblija. Ako vodimo računa se grčkom etimologijom da Biblija znači zapravo mnoštvo knjiga unutar jedne knjige, tu stvarno u ovoj mojoj dalmatinskoj kužini nisam žalio truda, nisam žalio vremena i zato neka svi oni koji me i na ulici i na fejsu i na porukama i na pozivima stvarno interes nevjerojatan, nisam očekivao opet to tako. Neka me oproste, ali neće zažaliti što su čekali malo duže, jer doista to izgleda spektakularno i to će, evo, ja se nadam, sredinom prosinca će biti promocija u Splitu. Nadam se da ćete i vi biti tamo. I mi ćemo biti tamo i mi ćemo najaviti to događanje. Unaprijed vam se na tome zahvaljujem i to će biti jedna prilika da se svi skupa podružimo zajedno i međusobno ju poznamo. Jer ima tu jako puno ljudi koje ja osobno ne poznajem, a na fejsu se družimo i pratimo jedni druge i vidim da postoji jedna iskrena želja. Tako da jedva čekam da se to dogodi. Evo, knjiga se vrti i nadam se da... Znači, u 12. mjesecu ćemo pričati o kužini, a u novu godinu učimo sa jednim zanimljivim osvrtom. Neću reći puno, ali sigurno ću obećati gledateljima jednu emisiju ako vama to vrijeme dozvoli. Može? Dapače, kad pozovete, ja ću se odazvati. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobrodošli u današnje izdanje emisije Čakalica. U prvim minutama emisije vam otkrivamo sve o godišnjoj izložbi slikarice Jagode Kecman. A Jagoda Kecman, osim što je slikarica, ujedno je i predsjednica Unije Vlaho Bukovac, te će riječju, ali i slikom, popratiti to druženje. Više doznajte u nastavku emisije. Devetog 11. u knjižnici Marko Marulić ja imam svoju veliku godišnju redovitu izložbu. Predstavit ću se sa 17 radova. To će biti 17 većih formata, da ne kažem velikih formata. Ovaj put su na repertoaru moje omiljene ribe koje sam ja godinama na njima se učila i stvarala i radila. Izložba naslova Morske besjede bit će popraćena stihovima Jagode Kecman novijeg datuma, koji će se ukoričiti u njenoj dugoočekivanoj zbirci poezije, za koju se nada da će na tržištu uskoro osvanuti u čast njenom baki i djedu. Jedna drugoj će pričati svoju priču. Znači, to su ljutnje, svađe, kaštige, intrige, ljubavi, osjećaji i tako. U tom smjeru će ići izložba. A izložbu će predstaviti... Promotor je gospodin Mladen Vuković, koji me inače prati već godinama. Zatim bend Blondi uz solisticu Ivanu Zoričić, isto su, mislim, meni izvrsni. A recital će odraditi gospođa Indira Gudić-Šormaz, koja će ujedno i popratiti to. Neće biti duga spika, bit će to 15-20 minuta. A ostalo ćemo se posvetiti, znači, izložbi i malom domjenku. Slike sa kojima će se predstaviti će popratiti vlastitim rukopisom koji je već poznat čitateljima iz njenih prijašnjih dijela. No, unatoč tomu, vjerujemo da će posjećenost izložbe biti iznimna, jer svake godine broj ljubitelja Kecmanine umjetnosti porasta. Svi su pozvani. Posebno bi mi bilo drago vidjeti svoje prijatelje, jer sam se ja nedavno uključila na taj face, eto, zahvaljujući Uniji Vlaho Bukovac i tome što sam predsjednica, pa mi nekako lakše kontaktira sa mojim članovima. I jako puno imam face prijatelja iz Splita. Bilo bi mi posebno drago da dođu, jer mnoge ja nisam uspjela ni pozvat. Pozvat ću ih naravno preko fejsa, onako, na svojoj stranici, ali volila bi da dođu ti ljudi, a inače otvorenog je tipa, može doći ko hoće biti. Morske besjede će se po završetku svečanosti otvorenja zadržati u Marulićevoj knjižnici u idućih 15 dana.
Druženje u današnjem izdanju emisije Čakalica ćemo zaključiti pjesmom, i to pjesmom naslova Vilo moja, u izvedbi jednog i jedinog Vinka Coce. Evo za sve vile večeras. Svaki put kad se mi pogledamo, ti me ozdraviš ko da se ne poznamo. Poštovani gledatelji, ja se nadam da ste uživali u sadržaju koji smo vam prenijeli danas na male ekrane. Sve emisije koje niste uspjeli pogledati potražite u našoj videoteci na web stranici www.mreza.tv. Do tada pišite nam na mail adresu cakalica@mreza.tv te nas pratite putem Facebooka i Twittera. Ostanite i dalje uz naš program. Ugodan ostatak dana i večeri vam želim.